Evo Luka, nakon poraza od Španjolske, reci mi kako je sad situacija, kako ovoga varijanta za bronznu medalju? Pa, naravno, nije nikad lako biti u takvoj situaciji, ali eto, još smo malo tužni od jučerašnjeg poraza, ali s druge strane znamo da imamo lepu priliku. Svi želimo završiti ovo Europsko na najbolji mogući način i zato probamo dignuti glavu i opet krenuti u borbu. Znamo da će biti sutra vrlo teško i Danci s druge strane, ja mislim da i za njih isto vrlo teško, pošto su izgubili na koji način, znači možda još teže za njih. To će biti mentalna borba, znači na ovaj psihički način će se to odigrati. Kako se čini hrvatska reprezentacija? Odigrali su par dobrih utakmica, neke su naročito ova protiv Švedske i protiv nas naravno. Bilo gore i dole, imali su šanse, ja mislim protiv nas su malo, oni su sami izgubili utakmicu, mi smo samo njihove greške upotrebili, ali ipak mislim da imaju dobru, lepu budućnost i to će uvijek biti jaka reprezentacija. Španci su, iako su izgubili protiv Slovenije i protiv Danske, znali smo da će biti teško, znali smo da imaju iskusni igrači i tako su odigrali iskusno, sa punom iskustvom. Odigrali su svaku napad dve, tri minute, mi smo se trebali svaki put boriti i promašili smo neke lake stvari na početak utakmice i tu su napravili razliku, došli na 3, 4, 5 gola i na takvom utakmicu gdje je toliko teško zabiti gol, gdje je toliko traje svaki napad kod Španije, onda je teško vratiti se. Iako smo uspjeli, imali smo loptu, borili smo se u drugo poluvrijeme, ali nismo uspjeli. Kako su situacija sutra s obzirom na igre, šta očekivanja su protiv Hansena ekipe, tvrdi suparnik, bit će vjerojatno teška utakmica? Da, bit će teška utakmica, prvo jer je protivnik vrlo dobar i odlična ekipa i na drugu stranu isto jer je teška utakmica jer izgubio si u polufinalu, imaš samo jedan dan gdje moraš doći ovdje sad vremena sa medijama, ne možeš ni spremiti, ni malo vratiti do sebe i moraš onda igrati za bronzu medalju, tako da nije lako naći motivaciju, ali moramo se boriti jer želimo završiti turnir sa jednom dobru utakmicu. Ništa, držim fig da bude sve ok, da budete povjerili. Hvala lijepo.